Dobrodošli na kanal Skrivene priče Shinobija. Ako volite duboke priče, skrivene legende, mračne istine i fascinantne likove iz različitih anime svjetova, onda ste na pravom mjestu. Ovdje istražujemo neispričane detalje, rekonstrukcije sudbina, tajne tehnika, klanova, svjetova i likova koje anime često samo nagovijesti. Ako želite još ovakvog sadržaja, pretplatite se na kanal i podržite našu zajednicu koja iz dana u dan raste. U ovom klipu pričat ćemo o jednoj od najopasnijih i najmisterioznijih vizualnih tehnika u svijetu Shinobija. Tehnici koja ne napada tijelo, ne stvara iluzije i ne ostavlja tragove borbe. Pričat ćemo o Kotoama Tsukamiju, oku koje mijenja volju, prepisuje odluke i tiho oblikuje sudbinu bez jednog znaka da je ikada bilo aktivirano. Ovo je priča o tehnici koja nije stvorena da pobjedi u borbi, već da spriječi rad. Tehnici čija je moć bila toliko velika da je mogla promijeniti tok povijesti, ali čija je cijena bila veća od bilo koje druge vizualne sposobnosti. Kotoama Tsukami nije obična vizualna tehnika. Ona ne zasjepljuje, ne stvara iluzije koje se mogu prepoznati niti prisiljava silom. Njena prava snaga leži u nečemu mnogo opasnijem, u sposobnosti da promijeni samu volju osobe, a da ona toga nikada ne postane svjesna. U svijetu Shinobija, gdje se moć često mjeri destrukcijom, Kotoama Tsukami je tehnika koja djeluje tiho, nevidljivo i savršeno precizno, poput šapata koji preoblikuje sudbinu. Ova tehnika nastaje buđenjem Mangeki s Haringana, ali ne bilo kakvog. Za razliku od drugih Uchiha koji su svoju moć probudili kroz mržnju, gubitak i želju za osvetom, Kotoama Tsukami se rađa iz unutarnjeg konflikta između bola i želje da se spriječi još veće stradanje. Upravo zbog toga, ova tehnika je jedinstvena i vezana gotovo isključivo za Uchiha Shisuya, Shinobija čija je volja bila jača od njegove ambicije. Kada se Kotoama Tsukami aktivira, meta ne ulazi u klasičan genjutsu. Nema izobličenog svijeta, nema promjene percepcije niti znakova da je pod utjecajem tehnike. Umjesto toga, u svijesti mete se rađa nova misao, nova odluka, nova istina. Ali ona izgleda kao da je oduvijek bila tu. Meta vjeruje da djeluje po vlastitoj volji, nesvjesna da joj je put nenametljivo preusmjeren. Upravo u tome leži najveći užas Kotoama Tsukamija. On ne oduzima slobodu otvoreno, već je prepisuje. Shinobi pogođen ovom tehnikom nastavlja živjeti, boriti se i donositi odluke, ali te odluke više ne pripadaju u potpunosti njemu. Svijet se ne mijenja nasiljem, već suptilnim pomakom u srcu. Cijena ove moći je ogromna. Kotoama Tsukami se ne može koristiti često. Nakon aktivacije, oko je potrebno izuzetno dugo razdoblje oporavka, ponekad i više godina, prije nego što se tehnika može ponovno upotrijebiti. Upravo zato ona nikada nije bila namijenjena za borbu, već za promjenu toka povijesti. Jedan pogled, jedan trenutak, jedna odluka i cijeli svijet može krenuti drugim putem. Postoji dublja tajna ove tehnike. Kotoama Tsukami ne djeluje jednako na sve. Što je meta snažnije volje, to je tehnika suptilnija, pažljivija, gotovo nježna u svom djelovanju. Ona ne lomi um, već ga oblikuje, što znači da se koristi s namjerom, a ne iz mržnje. Zbog toga se vjeruje da je ova tehnika odraz Shisuyeve osobnosti. Shinobija koji je vjerovao da se pravi mir ne postiže silom, već razumijevanjem. Kroz povijest, Kotoama Tsukami je bio više legenda nego oružje. Mnogi su znali za nju, ali rijetki su razumjeli njenu pravu prirodu. Neki su je smatrali najopasnijim genjutsom ikada stvorenim, dok su drugi vjerovali da je to jedina tehnika koja je mogla spriječiti krvoproliće bez jedne prolivene kapi krvi. U konačnici, Kotoama Tsukami nije tehnika za one koji žele moć. Ona je tehnika za one koji su spremni da se žrtvuju kako bi drugi mogli slobodno birati, čak i ako ta sloboda nikada više ne bude potpuno njihova. To je razlog zašto je ova tehnika ostala zapamćena ne kao simbol dominacije, već kao simbol tragičnog ideala u svijetu Shinobija. Ideala da se mir može postići bez rata, ali po cijenu vlastitog oka, vlastite snage i vlastite sudbine. Hvala vam što ste pogledali ovu skrivenu priču. Ako vam se svidjelo, ostavite like, napišite komentar i podijelite video, time pomažete da još više ljubitelja animea pronađe naš kanal. Za još misterija, legendi i epskih sudbina iz različitih anime univerzuma, pretplatite se i pogledajte sljedeći video koji vas čeka na ekranu. Vidimo se u sljedećoj priči, gdje svaka legenda nosi svoju tamu i svoju istinu.